Na kraju se samo mjeri ono što ostane iza nas u nekom trenutku. I sada ovdje manje je važno da li je neko diskutovao tada na neki način ili na neki drugi način. Bio sam naravno prije ta 3 godine, 4 ljut i razočaran, kao pa neki ljudi to ne razumiju, imaju li ono osjećaj kakvi su to ljudi. Pa onda me malo to prođe pa pokušam na drugi način, pa nije išlo. Ali ono što je dobro, što čovjek ima jednu vrstu sposobnosti i ona je na kraju najsnažnija, a to je neka zaborav i oprost. Danas je možda samo važno ovo što ćemo ovdje uraditi. Sjedio sam tu kada sam predložio tada jednu ideju kada je započela, to je da priča o porodici Gajić, o sestrama Gajić dobije jedno priznanje cijelog grada i da ostane u amanet budućim generacijama. Dvije moje prijateljice koje su oboljele, nećete vjerovati, ali tako od najteže epilepsije na svijetu. Lijeka nema, prognoza najgora moguća, od 2 godine do 8 godina fatalni ishod, a lijeka nema da ga tražite u Singapuru, da ga tražite u Sidneju, da ga tražite u Americi, nema ga. Jedna banjalučka porodica odluči da pronađe i da ide u potragu za lijekom, jedan otac, jedna majka, jedna doktorica, jedan advokat, isred ničeg i usred ničeg u potpunom beznađu da tragaju za lijekom koji očigledno će možda pomoći svima drugim osim njihovim čerkama. A posle 10 godina došli smo u situaciju da je Republika Srpska, Banja Luka, najveći svjetski donator, ne u relativnom, nego u apsolutnom iznosu, u cijelom svijetu. Ono što je epilog svega, da je lijek za najtežu epilepsiju na svijetu pronađen. I da za pola godine, godinu dana, svako dijete koje oboli dobije taj lijek, bit će izliječeno. Ta priča je potekla iz Banja Luke, Tatjana je izgubila životnu bitku, ali pobijedila Laforinu bolest, Milana, moja prijateljica, najbolja, je Bogu hvala, i dalje se bori, ja sam uvjeren da će da se izbori. Denis Bojić, čuvši tu priču, režirao je film Lica Lafore, da prosto vidimo šta sve znači i kakva su sva to lica na jednom djetetu koji oboli od najteže bolesti, a majka je napisala 2 knjige, već sada piše i 3. knjigu. Uvjeren sam da je plaketa sestre Gajić, koja je ustoličena prije 3 godine u naselju Petrićevac, danas dobija gradsko priznanje i za svaki dan grada 22. aprila, onaj čovjek, ona osoba koja radi najhumanije djelo, dobit će plaketu sestre Gajić. Zašto najhumanije djelo? Pa zato što je to najhumanije moguće djelo. Da znate da možda svom djetetu nećete moći pomoći, da nemate nikakav lični interes osim onog duhovnog, da pomognete svoj djeci ovog svijeta. Razmjere tog uspjeha nigdje u svijetu nisu poznate na taj način. I ovo je gotovo pa jedinstven slučaj u cijelom svijetu. Ono što moram reći, da po prvi put ova skupština, naizgled najviše podijeljena, što možda jeste, oko ove teme bila najjedinstvenija. U periodu kada su bile mnogo manje podjele ovdje, nije bilo konsenzusa. Danas ga ima. Važno je reći, novinarka Adriana Basara, mnoga udruženja su skupljali peticiju i ova priča zaista postaje banjalučka. Ovim činom, jedinstvenom podrškom u koju sam potpuno uvjeren svih odbornika, naravno i mene kao gradonačelnika, postavili smo zauvijek jedan čvrst temelj po kome će, evo završit ću, po kome će se ove nagrade, ova porodica i ove sestre zauvijek spominjati i zauvijek biti u sjećanju. I ovo je dokaz da Banja Luka takve stvari cijeni. Plaketa sestre Gajić našim konsenzusom, prvi put, što je zaista jedan spoj savršenstva u tom smislu, dobit će Denis Bojić koji je napravio film o ovoj priči. I smatram da je Banja Luka zaista poslala najsnažniju poruku koja se može u ovakvom teškom vremenu.